Dobrodošli poštovani gledatelji i slušatelji. Vrijeme je za In Medias Res, dijalošku emisiju redakcije religijskog programa BHT1. Danas govorimo o vjeri i braku, utjecaju vjere i njezinih regula na bračnu zajednicu, njegovanju braka, ali i ženitbama supružnika različitih vjera te nekim pogrešnim tumačenjima vjerskog ženitbenog prava. U studiju su naši stalni analitičari, dr. Safija Malkić, voditeljica Odjela za brak i porodicu Rijasita Islamske zajednice u BiH. Dobrodošli. Dobar dan svima koji nas gledaju danas i sutra i posebno publici u studiju. Assalamu alaikum. Sa nama je Igor Kožemjakin, Hazan Sarajevske sinagoge. Dobar dan. Kristina Ljevak-Bajramović, novinarka i aktivistica. Dobrodošli. A sa nama je i dr. Oliver Jurišić sa Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Sarajevu, ali i župnik Sarajevske katedrale. Dobrodošli. Kako se pod okriljem vjerskih zajednica intenzivno radi savjetovanje vjernika za brak i obitelj, tako danas u publici imamo upravo predstavnike savjetovališta za brak i porodicu iz čak 5 gradova, odnosno Međlisa Islamske zajednice u BiH, koji djeluju pod okriljem već pomenutog odjela za brak i porodicu Rijasita Islamske zajednice. Dobrodošli su u studio. Želim našoj publici koja nam dolazi dakle iz Mostara, Zenice, Kaknja, Travnika i Sarajeva. Vas ćemo čuti nešto kasnije tijekom emisije. Počinjemo sa našom diskusijom u studiju. Najprije pitanje za naše teologe Safiju, Igora i Olivera. Kako različite vjerske tradicije definiraju samu svrhu i značaj braka? Evo, Safija, možemo s vama krenuti. Prije svega da vam se zahvalim, urednice, što ste odabrali ovu važnu temu koja je svim muslimanima izuzetno važna, vjerujem i ostalim vjernicima, katolicima, pravoslavcima, jevrejima. I važno je da o njoj govorimo, pogotovo danas, kada smo svjesni da je brak i porodica u krizi, a posebno brak, jer je on svakako osnov porodici. Kad je riječ o islamu, brak je institucija koju uzvišeni gospodar naređuje. Odnosno, imamo direktno ajet u kojem je sadržana naredba, imperativ, وَاَنْكِحُلْ اَيَامَ مِنْكُمْ, udajte neudate i ženite neoženjeni. Dakle, iz ovog ajeta vidimo šta je intencija da gospodar naređuje vjernicima da se udaju i žene, a shodno ovom ajetu poslanik koji je tumač Kur'ana i svih propisa i neko na koga se ugledaju muslimani, kad je riječ o njegovoj praksi, o njegovom sunnetu, je kazao اَنِكَاهُ سُنَّتِي فَمَنْ رَجِبَانْ سُنَّتِي فَلَيْسَ مِنِّي. Ovo je jako važan hadis iz kojeg vidimo koliko je važna institucija braka za muslimana i muslimanku. Gdje poslanik kaže brak je moj sunnet, moj običaj, moja praksa. I koga ne praktikuje, koga ne prakticira, nije moj, ne pripada meni, odnosno ne slijedi moj sunnet, moju praksu, moj običaj. I stoga je na vjernicima obaveza zaista da, kako u drugom hadisu poslanik kaže, kada je vjernik spreman fizički, psihički i kad ima mogućnosti da osnuje bračnu zajednicu, ona je njemu farz, obaveza da osnuje bračnu zajednicu, odnosno da se oženi. To isto naravno vrijedi za muslimanku, s tim da je u principu ponuda braka od strane muškarca, mada može i djevojka ponuditi brak mladiću. Ali kad je riječ o bračnom životu, on je izuzetno važan za muslimana i muslimanku, jer time potvrđuju svoju spremnost da se štite od harama, od haram intimnih odnosa, jer brak je, osim što je ugovor, jedna garancija da će muž i žena živjeti u skladu, u miru, u harmoniji i da će naravno konzumirati halal intimne odnose. Uz sve ono što brak još jeste, da će imati jedno drugo kao podršku, potporu, da će biti sigurnost jedno drugom, što ponovo možemo vidjeti iz ajeta gdje na simboličan način gospodar kaže hunne libasu lekum wa entum libasu lehun. One su odjeća vaša, a vi ste odjeća njihova. Dakle, to je jedna predivna simbolika kad gospodar nam kaže da smo mi jedno drugom odjeća, odnosno zaštita, sigurnost, podrška, ljubav, sve ono što svi mi u stvari želimo u svom životu. Da budemo
u skladnom braku i da imamo podršku, ljubav, sigurnost, poštovanje, pažnju od svog bračnog druga. Hvala, Sofija. Igore? Vrlo slično kao u islamu. I judaizam gleda na brak kao nešto, rekao, kao idealno stanje ljudske egzistencije pojedinca, bilo muškarca, bilo žene. Dakle, čak babilonski Talmud ide dotle da objašnjava da osoba nije potpuna do stupanja u brak. Dakle, da ličnost kao ličnost ne može biti potpuna bez bračnog odnosa. I još jedna možda zakon ili zakonski akt koji ide u tvrdnju je zabrana asketizma. Jevrejima je naime zabranjena ta vrsta povlačenja u asketski način života, što također govori u doprinos ovome da je brak idealno stanje ljudske egzistencije. Brak je također vrlo slično kao islamu ugovor, ali on nije pusti ugovor, već postaje posvećen. I muškarac kada stavlja prste na ženinu ruku, kaže ovim prstenom si mi posvećena. Dakle, oni stvaraju jednu posvećenu zajednicu iz koje će, ako Bog da, biti mnogobrojno potomstvo i stvorit će se jedna porodica kao temelj društva. Dakle, izuzetno je važan institut braka. Hvala, Igore. Olivere? Pa donekle je slično, ali različito između s jedne strane katoličanstva i drugih religija. Ono što je zajedničko samoj instituciji braka je ideja svrhovitosti. Dakle, da brak ima specifičnu svrhu. A ukoliko niste religiozna osoba, vi brak možete promatrati kao prirodni fenomen. Dakle, nešto na čemu su ljudi skloni po svojoj prirodi, po svojoj biologiji ili evoluciji, kako god hoćete. A ukoliko ste religiozni, onda tek brak gledate kao nešto nadnaravno, u smislu bilo da gledate to kao sakrament u katoličkoj crkvi ili već kako se recimo gleda u židovstvu, islamskoj zajednici ili nekim drugim religijama. A u temelju braka stoje istovremeno i prirodna i nadprirodna čovjekova potreba. To je prirodna potreba sjedinjenja s drugom ljudskom osobom, a drugo je nadprirodna potreba čovjekovog sjedinjenja s nečim ili s nekim ko se zove ili koga mi vjernici definiramo kao ljubav kad govorimo o Bogu. Međutim, kad mi govorimo o braku u religioznom smislu, u religioznom značenju, taj brak nije bio, barem u početku, barem meni biblijski gledano, čak i ne izgleda tako, da je brak bio strogo definiran onako kako mi recimo danas definiramo. Ako uzmete stari zavjet, Igor to zna bolje od mene, određeni propisi koji su vezani za brak, koji kakvi ugovorni propisi, pitanje razvoda, nasljedstva i slične stvari, oni jesu biblijski, ali su istovremeno kulturološki, unutar povijesno-kulturološkog konteksta u kojem se razvijaju. Tako da se s godinama, sa stoljećima i sama institucija braka, ona je ostala u nekom svom temeljnom smislu kao dar od Boga ili kao Božja zapovjed ljudima, ali se sama institucija prije svega mijenjala i evoluirala unutar same religije. Recimo u katoličkoj crkvi do prije nekih stotinja godina, pa čak i manje, svrha braka je bila prije svega rađenje i odgajanje potomstva. Tako je bilo crkvenim zakonima, tako je bilo crkvenim propisima. Zašto? Jer je biblijski model braka u biti imanja djece istovremeno znak blagoslova od Boga. Ukoliko nemate djecu u braku, Bog vas ne blagoslivlja. Pa se onda recimo znalo događa da katolički supružnici koji ne mogu imati djece iz bilo kojeg razloga, njihov se brak smatra crkvenim, ali istovremeno ajde, malo je riječ teška, prokletim, evo Bog im blagoslivlja jer nemaju djece u braku. Kasnije se malo i crkveni model ili način poimanja braka promijenio, pa je sad temeljna svrha braka dobro bračni drugova. Znači, nisu više potomstvo. Dakle, sad se ne zahtjeva potomstvo kao nužnost braka, nego se potomstvo traži kao mogućnost. Dakle, da bračni drugovi, tj. Muškarac i žena, budu otvoreni za potomstvo. Prije to bila nužnost. Dakle, dobro bračni drugova ne samo da nije bilo tretirano, nego uopće nije bilo je sporedno. Dakle, uopće se nije uzimalo u razmatranje, a recimo sa 20. stoljećem razvojem psihologije, određene discipline, antropologije, koje se također bavile brakom, došlo se i do toga da je zapravo u katoličkoj crkvi brak prije svega pitanje, ako smijem tako reći, dobra bračni drugova, muškarce i žene koji ga sklapaju i otvorenost za potomstvo. Tako da i koliko god brak jest religiozno temeljen, ukoliko ste religiozna osoba, to ga ne sprečava da on evoluira. Dakle, i kao institucija, i kao fenomen, ali kao ono što vi razumijevate šta je brak. Ako biste vi mogli sad otići negdje u vrijeme, u stari zavjet ili u novi zavjet čak, pa razgovarati s nekim učenjakom, teologom, rabinom u braku, vi biste imali sasvim drugačiju sliku braka nego što je vi imate danas. Tako da istovremeno imate brak kao
a teološki stabilno opisanu zajednicu sadržajnu koja dolazi od Boga, to je njezin nadnaravni aspekt, a njezin prirodni aspekt je da se ona ipak kroz kulturu i kulturne procese ipak malo mijenja, modificira i donekle i prilagođava. Hvala, Olivere. Kristina, evo sad kada smo čuli što su naši teolozi imali za reći, što mislite kako vjera i sva ova tumačenja utječu na poimanje i koncept braka u bosansko-hercegovačkom društvu? Ja mislim da sam ja nekad nisam sigurna što sam govorila o emisiji, a što prilikom dolaska u studio. Mislim da je ovo ipak bilo dio internih razgovora. Moja prijateljica se trebala udati, na svu sreću se udala, za čovjeka koji je završio pravoslavnu bogosloviju i planirao postati sveštenik i samim tim je morali su, odnosno oboje, imati odobrenje mitropolita. Pošto ne žive u Sarajevu, ja sam fizički otišla po to odobrenje. I tamo po odobrenje se ide u administrativni dio Saborne crkve gdje je bio đakon kog ja znam iz djetinjstva, pa sam bila dovoljno slobodna da ga pitam da li zaista se mitropolit ovim bavi. On je rekao naravno jer je brak sveta tajna. I onda sam ja razmišljala kako zapravo prilikom sklapanja svakog braka, bilo da je riječ o vjerskom obredu i ljudima koji prakticiraju vjeru ili onima koji nisu vjernici i vjernice i gdje je brak isključivo građanski ugovor, potrebno možda više učesnika u procesu donošenja odluke. Oni koji će to aminovati na različite načine, kao što je ovdje slučaj sa nekim ko će postati svešteno lice i koji ima samim tim veću, pretpostavljam, odgovornost i neko ko treba biti model onim ljudima kojima će na neki način biti neka vrsta poglavara. Tako da, iako ja naravno dolazim iz potpuno drugog miljeja i ne bih imala razloga tražiti tu vrstu saglasnosti, mislim da sve ono što je dobro u religiji je dobro i u životu ljudi koji ne prakticiraju vjeru. I zapravo ne postoji ništa što u religiji loše. Samo postoji zlonamjerne interpretacije i zlonamjerni ljudi. I danas sam baš razmišljala, jer recimo nisam znala, i eto još jednom ću javno pohvaliti Safiju, nisam uopšte znala da pri Rijasetu postoje ljudi koji su recimo u današnja naša publika, koji su ispred struke, kao što je psihoterapijska i na razne druge načine potrebna u bračnom savjetovalištu, angažovani. Eto, da nije ove emisije, ja ne bih znala da to postoji. I mislim da bilo da govorimo o braku ili bilo kojoj drugoj temi, kakav god bio naš stil života, ako slijedimo ono što su preporuke vjere, ne možemo nikako pogriješiti. Pa eto, i kad su građanski brakovi u pitanju, mislim da ja sam recimo neko ko baš nije bio zagovornik velikog braka, pa o tome možda i govori činjenica da sam sudjelovala u 43. godine. Ali kad se donese ta odluka onako čista srca, opravdanje pred sobom, zbog čega odstupamo od nekog svog koncepta kao izrečitog neodlaska pred matičara, je bilo to da je svaki ritual važan. Nebitno da li je vjerski ili sekularni, on podrazumijeva neku težinu i donosi neki dodatni smisao i vrijednost. Tako da, opet, ritual bilo koje vrste, deklarativno poštovanje pravila bilo koje vrste su ništavni ako nemamo suštinu u međusobnom odnosu dvoje ljudi. A opet tu sljedeći religijska načela ne možemo pogriješiti. Hvala Kristina. Evo, kao što je Kristina i rekla, svaki brak treba njegovati, a vi se upravo bavite time kroz vaš profesionalni rad. Pa pitanje za našu publiku, po vašem mišljenju, koliko je važna uloga duhovnosti u održavanju bračnog života? Izvolite. Dobar dan vama i vašim gostima i svim gledaocima Bosansko-Hercegovačke televizije. Moje ime je Leila Bešo Haskić i voditeljica sam savjetovališta za brak i porodicu koje djeluje pri Međlisu Islamske zajednice Travnik i savjetnica sam teolog. Islam kao religija
posebnu pažnju posvećuje braku i bračnoj zajednici, nije možda baš na ovom stepenu sakramenta kao što je to u kršćanskoj religiji, ali do te mjere da u islamskom učenju postoji dakle jedna oblast koja u potpunosti tretira pitanje unutar bračnih odnosa. Dakle, od samog stupanja u brak i onda jeli ovaj prava i obaveza i odgovornosti koje taj brak nosi i za jednog i drugog bračnog druga, a kasnije se to jeli ovaj širi i na ostale članove porodice. I s druge strane, isto tako, islam kao religija dao je dosta mehanizama svojim sljedbenicima kod rješavanja unutar porodičnih problema ako se oni ovaj pojavi. Tako da duše koje su dale onu prisegu ezelsku gospodaru svjetova da će mu biti pokorne jeli ovaj na dunjaluku, one će nastojati i da kroz prizmu tog lijepog pozitivnog braka na sunnetu poslanika alejhi selama iskažu tu pokornost prema gospodaru. Evo, toliko. Hvala. Hvala lijepo. Još neko? Selam i mi pozdravljam sve vas u studiju i cijenjene gledaoce BHT televizije. Kenan Efendija Ovčina, savjetnik teolog iz Međusa islamske zajednice Mostar. S obzirom da ste pitali koliko duhovnost utiče na brak i na sami pogled na bračni život, moramo kazati ako posmatramo duhovnost kao intimnu vezu između čovjeka i njegovog gospodara, da svakako ta intimna veza koju zovemo duhovnost, koju zovemo vjerom, u mnogome utiče na sve aspekte čovjekova života. Često imamo, naravno, u našim savjetovanjima parove koji su, ako možemo kazati, duhovno osvješteniji i s njima je lakše doći do ciljeva savjetovanja zbog toga što oni, pored toga što znaju regulativu i šta se od njih zahtijeva u bračnom pravu i ovome nekom tradicionalnom bračnom pravu, osjećaju veću obavezu poznavajući vjerske propise, poznavajući šta uzvišeni gospodar od njih traži i zahtijeva, osjećaju neku veću obavezu i da kažemo lakše dolaze do pronalaska rješenja u eventualnim bračnim problemima. S obzirom da je duhovnost kao ta intima između čovjeka i Boga, koliko ona jaka, ona se prelijeva na sve odnose u životu, a posebno na ovaj bračni. Mi ako imamo duhovno jake supružnike, onda automatski imamo veću svijest kod njih o njihovim obavezama prema drugom supružniku, a i o njihovim pravima koje bi trebali u braku uživati. I naravno da ta duhovnost se, kako sam rekao, razliježe na sve odnose u čovjekovom životu, pa tako i bračne, porodične, poslovne. Međutim, u slučaju ako ona zdrava, ako ona jaka, lakše je da kažem dolazimo do rješenja u bračnim nesuglasicama, u bračnim izazovima. I naravno da je to jedan jako, jako dobar temelj funkcionisanja bračnog života. Evo, toliko duhovnosti. Kolega. Hvala mnogo, izvolite vi. Ja sam Muhamed Efendija Bilčević i savjetnik sam teolog pri savjetovalištu za brak i porodicu Međusa islamske zajednice Zenica. Prije svega, evo, hvala vam i od mene na prilici da učestvujem u ovoj emisiji, da kažemo svoje razmišljanja. Što se tiče duhovnosti, religioznosti i njenog utjecaja na bračni život, svakako da možemo kazati da religioznost ima veoma veliku ulogu u tome da li će bračna zajednica biti skladna i da li će biti u skladu sa onim što se očekuje od jedne uspješne bračne zajednice. Međutim, to uvijek ne mora naravno da bude pravilo i uvijek imamo izuzetke. Naravno, da se ne ponavljamo sa kolegama koji su govorili na ovu temu, želio bih se samo referirati na jednu činjenicu koju je kazala gospođa Kristina. Dakle, to da je u religiji naravno dobro i da sve ono što savjetuje religija da je dobro. Da li se radilo o islamskoj religiji, katoličkoj, pravoslavnoj ili jevrejskoj, dakle, zajednici ili židovskoj religiji. Tako da mi kroz svoje iskustvo rada u savjetovalištima naravno dolazimo u dodiri sa onima koji nisu nužno muslimani.
Mi smo u Zenici sa Centrom za socijalni rad potpisali protokol o suradnji, obzirom da je za sve nas i za našu državu i za društvo ovo jedna relativno nova priča. Dakle, jako rijetko govorimo o braku, o skladu, i dalje je to nekako tabu tema, tema o kojoj se, eto, ne treba puno govoriti, jer se mogu podići neke prašine koje neće biti povoljne, da li za zajednicu, za društvo ili za bilo šta drugo. I kada smo komunicirali sa Centrom za socijalni rad, oni su od nas tražili informaciju da li smo mi nužno orijentisani brašnim parovima islamske vjeroispovijesti. Naravno, referirajući se na ovo što ste vi kazali, ni jedna religijska zajednica kada savjetuje o braku i kada savjetuje o bilo kojoj drugoj religijskoj stvari, ne savjetuje ni u čemu lošim. Dakle, sve je to dobro i u korist zajednice, u korist, korist bračne zajednice, u korist društva, u korist porodice. Tako da, evo možemo kazati, dakle, da mi imamo, hvala Bogu, i u našem savjetovalištu klijenata koji se obrate, a nisu nužno islamske vjeroispovijesti. I naravno, traže od nas savjet, traže preporuku kako da dalje nastave sa svojim uspješnim, ako Bog da, brašnim životom. Toliko. Hvala. Hvala vam mnogo. Hvala našoj publici. Čućemo vas ponovno još nešto kasnije. Kristinu ćemo ponovno izostaviti iz ovog narednog kruga pitanja s obzirom na to da je u pitanju teološko pitanje. Zanima me, a mislim da je važno i da naši gledatelji i slušatelji čuju kako je zapravo pitanje ženitbi među supružnicima različitih vjera riješeno u vjerskom ženitbenom pravu pojedinih crkava i vjerskih zajednica, pogotovo mislim i generalno na općem planu, ali evo svaki lokalni plan možda ima i neke svoje modifikacije. Evo, Safija, možemo od vas krenuti. S obzirom da je brak jako važan za pojedinca u islamu, je to precizno definirano kao i sva ostala pitanja. Nema ni jednog momenta da nije objašnjen, posebno sunnetom Muhammed a.s. I kada je riječ o sklapanju braka, ovdje mogu kazati da imamo posebnu preporuku od poslanika da i musliman i muslimanka trebaju u izboru bračnog druga, osim važnih stavki koje mi svi gledamo, ljepotu, bogatstvo, porijeklo, da odaberemo vjeru. Da odaberemo onu osobu koja je dobra vjernica, odnosno dobar vjernik. Dakle, to je osnovno pravilo i iz tog pravila izlazi sve ostali detalj. Posebno kada je riječ o sklapanju braka sa nevjernikom, ateistom ili politeistom, mušrikom. Dakle, ni musliman ni muslimanka ne mogu sklopiti takav brak. Ne mogu sklopiti brak sa osobom koja ne vjeruje u Boga. I ne mogu naravno sklopiti brak sa politeistom, sa osobom idolopoklonikom, osobom koja vjeruje u više bogova. Shodno tome, imamo sad ovdje posebno pravilo kada je riječ o sljedbenicima knjige, odnosno ehlul kitabijama, dakle sljedbenicima Tevrata i Inđila. Ovdje je načelno dozvoljeno da musliman može oženiti kršćanku, katolkinju, pravoslavku, odnosno jevrejku, koje su vjernice. Ponovo, koje su vjernice, koje vjeruju u Boga. Kad je riječ o našoj praksi ovdje, mi imamo zaista takvih situacija. Međutim, preporučeno je još u fetvi od 1938. da se muslimani između sebe žene i udaju. A zašto? Posebno zbog činjenice da muslimanka, dakle, ne može se udati za pripadnika druge vjeroispovijesti. Shodno tome, ako bi se muslimani ženili sa pripadnicima drugih vjera, onda bi muslimanke bile uskraćene braka, odnosno ne bi imale ponudu da se udaju, što bi značilo da ostaju, da žive same, odnosno da nemaju priliku da osjete blagodat bračnog života. Safija, hvala na ovom pojašnjenju. Igore, kako su ove stvari rješene u judaizmu? Morat ću dvije priče da ispričam. Mm-hmm. Jednu je ono što kaže jevrejsko pravo u ovoj temi, a drugo je ono realnost koju mi živimo ovdje u Bosni i Hercegovini, bar konkretno o našoj zajednici. Dakle, sa stanovišta judaizma nema onoga što bismo mi u Bosni zvali mješovitim brakovima, ako se to uopšte može tako nazvati. Dakle, brakova između pripadnika različitih jevreju i niti jevrejki nije dozvoljeno da se uda ili oženi za nejevreja ili nejevrejku. Uh-huh. Dakle, da bi se sklopio vjerski brak, to je jedino moguće sa osobom iste vjere.
Isto je i za muškarce i za žene. U Bosni i Hercegovini je situacija poprilično drugačija, posebno nakon holokausta gdje je došlo u period 50-ih, 60-ih godina, jako puno je bilo onog što mi zovemo mješaviti vrakovi i puno je u zajednicu došlo ljudi koji su bili možda pripadnici neke druge religije nominalno, a nisu bili u suštini praktikanti i oni su danas članovi jevrijske zajednice. Imamo i slučajeva gdje imamo miješane brakove, gdje supružnici ne dolaze u zajednicu, nisu dijelom zajednice, a onaj bračni drug koji je član zajednice je nastavio to da bude. Dakle, to je realnost s kojom se mi suočavamo i živimo i mi smo poprilično inkluzivni u tom smislu, nemamo problema. Judaizam inače nije ekskluzivna religija i udjela u svijetu koji dolaze nije ekskluzivno sačuvano samo za Jevreje, već za sve one koji obdržavaju sedam zapovijesti date Noahu, Alava Shalom, što znači da otprilike svi monoteisti danas, pa čak i ljudi koji ne negiraju Boga direktno, ono što se naziva agnosticima, ukoliko se pridržavaju po božanskim zapovijestima osnovnim, da ne ubijaju, nema krvoprolića, nema seksualnih razvrata, idolopoklonstvo je zabranjeno u tom smislu. Ako se pridržavaju toga, a svi se imaju udjela u svijetu koji dolazi. Tako isto se mi trudimo da u ovo zemaljskom životu svi oni koji nisu po jevrijskom pravu, jevreji, imaju udjela u našoj zajednici. Bez obzira što oni možda nisu punopravni u tom sinagogalnom životu, nisu jednakopravni, ne tretiraju se jednako, ne broje se u kvorum i tako dalje, mi se trudimo da i prilikom obreda ono što bi se nazvalo nekim kulturnim dijelom programa uvijek budu uključeni u to. Dakle, ipak ima određenih modifikacija na lokalnoj razini. Isto kao što je primjer sa islam. Ljudima je bilo čudno kad sam ja rekao da kod nas postoji praksa. Ja sam znao za praksu da se muslimani, da se preporučuje da se žene isključivo muslimankama, da je to od 30. godina prošlog vijeka i nekim muslimanima koji nisu iz Bosne i Hercegovine, to je bilo čudno. Sam rekao, pa imate i vi neke lokalne fetve, vjerovatno nije islam centraliziran više koliko, nema više hilafeta, bar koliko ga ja poznajem, da ne postoji neki autoritet koji bi obvezivao sve, tako da se uzima. Sve, pretpostavljam da sve naše religije uzmaju kontekst vremena i prostora u kojem žive da bi prilagodili svoj način kako bi bili nekako, kako bi zaslužili najviše milosti u očima gospodara. To je zapravo želja kojom se vodimo kad donosimo određene pravne propise. Hvala Igore. Olivere, što kaže katoličko ženidbeno pravo? Katolička crkva ima univerzaliziran način odnosa i reguliranja, dakle, sklapanja brakova između katolika i osoba koji nisu katolici, bilo da su pripadnici neke druge religije, bilo da uopće nisu vjernici, to je zakon i kanonsko pravo koje ima cijelu jednu posebnu knjigu posvećenu pitanju ženidbe. A crkva tu polazi iz dva shvaćanja samog braka, i kroz sadržaj i kroz značenje. To je prva razina braka, kako ga crkva shvaća, je prirodna. Ono što je Kristina nazvala građanskim brakom. Dakle, na toj prirodnoj razini, bilo koji muškarac ili žena mogu sklopiti brak, on ne mora biti crkveni, on može biti u tom smislu građanski, to jest prirodni. A što se tiče braka, kad je riječ o njemu kao sakramentu, tu postoje pravila i posebni propisi, čak i posebni obredi, recimo sklapanje braka između katolika i osobe pravoslavne vjeroispovijesti, između sklapanja braka između katolika i osobe židovske vjeroispovijesti ili islamske, ili onoga koji nije vjernik. Međutim, tu katolička strana potpisuje jedan dokument ili jednu izjavu. Znači, to je ona dimenzija u kojoj se zapravo, još nije se tu spomenula, ali ona dođe kasnije. Ona nekad može biti dobra, ali ponekad postane problematična i to je pitanje odgoja djece koja će se roditi u nečemu što neko zove mješoviti brak. U katoličkoj crkvi katolička strana potpisuje dokument u kojem se ona obvezuje da će što se nje tiče, dakle koliko je do same osobe koja je katolik ili katolikinja, da će djeca biti odgajana u katoličkoj vjeri. Tako da s te strane crkva nema nikakvih u tom smislu zapreka da se katolik, katolkinja ne može udati ženu za nekoga drugog, ali ostaje ta obveza potpisa jednog takvog dokumenta. Iz iskustva mi se čini da takvi brakovi dobrim dijelom funkcioniraju iz početka jako dobro.
barem ovo malo vremena koliko je meni poznato, neke parove koje sam pripremao, koji su se vjenčali, a koji su bili, dakle sklapali mješovite brakove, ide to dobro ispočetka i ima tu, kad se djeca rode, tu već postane malo, dođu do određenih trzavica, naravno, pogotovo ovo što je Sofija govorila, ako su obje praktični vjernici. Ako je neko vjernik formalno, ne znam, bilo koje vjerospovijesti, ovaj drugi praktični vjernik, po logici nekakvog odnosa, još ako je majka aktivna praktična vjernica, djeca obično, majka su najčešće potrudi da djeca budu odgajane u određenoj vjeri, to jest u ovom slučaju katoličkoj, međutim, ako su oboje praktični vjernici, ako je oboma stalo do prakticiranja svoje religije, u nekom trenutku pitanje identiteta djece, ne identiteta djece u smislu dječak, djevojčica, škola, ime i prezime, nego religiozni identitet djece u nekom trenutku postane donekle i problematičan, postane i kamen spoticanja. Iz tog razloga katolička strana prije sklapanja braka biva upoznata sa tim dokumentom, sa obvezom koju ima. To je ono što bi neko nazvao preporukom da se ženite ako ste iste religije, upravo zbog toga, zbog eventualno potomstva i djece. Tako da katolička strana biva upoznata s tim, međutim, naravno, mislim da tu treba prije svega poštivati slobodu ljudi koji sklope brak, bez obzira što su oni vjernici, jer nekad se dogodi da ljudi odluče da neće dijete odgajati ni u jednoj vjeri, to jest religiji. Ni u svojoj, ni u svoga supružnika, nego pustio da dijete samo odraste i da dijete u nekom trenutku izabere da li uopće želi pripadati religioznoj zajednici svojih roditelja. Pa sve češće imate, recimo, imam ne slučaje u negativnom smislu, nego djecu koja su, recimo, osnovna srednja škola, najčešće srednjoškolci, koji nisu ni kršteni, ni krizmani, dakle, nisu primili sakramente. Dakle, zašto? Jer su roditeljima dopustili da oni samostalno, kad odrastu, to izabiru da li želi uopće biti religiozni. Ali postoji u katoličkoj crkvi isto propise. Oni su malo, kako bi rekao, slobodni. Nisu tako strogo ograničeni da se ne smije, ali katolička strana ima obvezu, dakle, u slučaju djece, ako je moguće da se djeca odgajaju u katoličkoj vjeri. Kažem, to nekad postane malo i poteškoća, što je logično, pogotovo ako su oboje supružnika vjernici. Hvala vam mnogo na ovim pojašnjenjima. Mogu samo dodati ovdje, kad je riječ o islamu, dakle, ako se musliman oženi katolkinjom, pravoslavkom ili jevrijkom, on je dužan da ju obezbijedi mogućnost da ona prakticira svoju vjeru na pravi način, a nekako se podrazumijeva da će djeca biti odgajana u islamu. Pitanje za Kristinu, kakvu ulogu imaju društvena očekivanja, očekivanja članova obitelji u oblikovanju odluka pojedinaca o sklapanju braka sa supružnikom druge vjere, pogotovo u našem tradicionalnom društvu koje odlikuje i nacionalna i vjerska raznolikost? Ja uvijek navodim primjer vrlo atipične kombinacije mog imena i dodatog prezimena, gdje su se tako stvari poklopile da je vrlo jasno šta je u korijenu imena i šta je u korijenu prezimena i koliko to negdje se naslanja na obje religije i koliko je to meni simpatično, i to potvrđuje kontekst društveni i porodični, odnosno najuži društveni milje i porodični kontekst iz kojeg dolazimo i suprug i ja. Nažalost, sigurno je mnogo parova kojima ništa od toga ne bi bilo simpatično i koji bi prolazili torturu različitih vrsta zbog toga što pripadaju takozvanom mješovitom braku. Ne znam da li mi možemo išta generalizirati, da li možemo suditi na osnovu nekih sredina u kojima mi obitavamo. Ne znam koliko Sarajevo može biti dobar primjer za ostatak Bosne i Hercegovine, niti koliko naša okruženja mogu biti mjerilo stvari. U miljeu kom ja, kako bih rekla, obitavam među ljudima s kojima se družim, među onima koje sam ja izabrala, tako nešto apsolutno nije tema. Ali takako sam svjesna da je u različitim sredinama i vjerojatno u samom Sarajevu to i takako važno pitanje i sigurno velika prepreka za realizaciju nekih brakova. Mislim da roditelji koji su u tom slučaju najčešće prepreka
sigurno čine veći grijeh nego kada se odstupa od nekih postulata religijskih, jer onemogućiti nekome da realizuje svoju ljubav i možda ga trajno uskratiti za realizaciju ljubavi je meni veći grijeh, već napraviti neki prekršaj unutar vjerskih kodeksa. Pogotovo ako ne govorimo o vjernicama i vjernicama, već samo ljudima koji se drže isključivo tog nacionalnog korpusa, vjerujući da je ona iz kog on ili ona potiče Bogom dan. Opet kažem, koliko god da su, kako bih rekla, svi ti procesi složeni, koliko god da smo iz jednog zaista mješovitog društva, onog predratnog, uplovili ovo jedno vrlo podijeljeno. Imam utisak, ne samo kroz lični primjer, već na širem planu da se stvari mijenjaju, ili to moja želja. Da više mislim, na kraju krajeva, da više nemamo u javnosti nekih groznih izjava i groznih karakterizacija djece i nastavnih, recimo, i mješovitih brakova. Da smo barem nekako u javnom prostoru postali tolerantni ili da više biramo riječi. Hvala vam. Kada se osobe različitih vjera odluče za brak, pored očekivanih izazova, moraju se suočiti, kao što smo rekli, i sa stavom okoline, svoje vjerske zajednice, obitelji, što može biti prilično opterećenje u životu dvoje ljudi. Kako su nastojali prevazići svoje izazove, kako su proživjeli desetljeća braka, donosimo priču Hasana i Marice Topalović iz Hadžića. Različita vjera u vrijeme kada se između Hasana i Marice rodila ljubav u društvu nije bila prepreka. Ondašnji politički sistem je čak i blagonaklono gledao na to. Međutim, porodični stavovi sredine mogli su biti prepreka onima koji su poput njih dvoje odlučili sklopiti brak. Mi se smatramo sasvim običnim, normalnim ljudima. Od te naše mladosti do današnjeg dana i do ovog našeg života i ne smatramo da su to neke posebne razlike. To je što u periodu nekog vremena naše mladalačkog doba došlo do upoznavanja nas dvoje i ljubavi međusobne. Sve ostale eventualne razlike bile su potrane time jer je ljubav bila osnov svega toga. Ja poznajem njenu porodicu, ona je znala moju porodicu. Naš brak je zasnovan na protivljenju naših porodica, ali smo mi bili opredeljeni sa uvjerenjima da želimo da izaberemo svoj put, svoj život. Za ljude koji imaju svoja uvjerenja, svoj moral i za dobre, poštene i vrijedne ljude koji imaju svoj pravac, nikakve razlike ne trebaju biti problem, navodi Hasan. Pa mi smo odrasli u sredini, upoznali se i družili i prije samog braka koja je bila tako strukturirana, da su bile strukture različite nacionalnosti, različitih vjerskih uvjerenja, ali smo kroz našu mladost i kontakte sa našim porodicama radovali se praznovanjima i jedne i druge porodice, bilo da su Bajrami ili neki drugi praznici, ili Božić ili Uskrs, tako da smo to zajedno dijelili, radovali se, a i našu djecu smo, pa i unučad navikavali, da te radosti koje donose praznovanja i jedna i druga upražnjavamo. Nije im bilo jednostavno sačuvati harmoniju, ali je uvijek bila važna ljubav. Zajedno su rješavali sve. Njihova ljubav i dobrota nagrađene su najbolje. Imaju dvije kćerke, zetove, unučad. Za mene je samo čovjek koji je čovjek. Nikakve razlike nema između mog Hasana i moje braće. Samo što se oni zovu Nikica i Ivo, a on se zove Hasan. Jel' tako? Između mojih zetova. Ja sam tu strašno, strašno, hoću da kažem, ne mogu baš da kažem grubu riječ, ne želim niko da moje zetove, ni moju unučad, dijeli. To nisam dala nikome. Ima onaj gore koji piše sve. Ja hoću da kažem da je taj duhovni život, vjerski život, vrlo složena komponenta koja ima svoje osjećaje. Ja to do te mjere poštujem da supruga, ako za određeno vrijeme ima potrebu da ode u crkvu, da ode na molitvu, nije nikakav problem da ja nju odvezem.
nisu utjecali na odluke svoje djeci, izabrali su svoje puteve, bračne drugove i uređuju svoj život prema vrijednostima koje su Hasan i Marica njegovali u porodici. Nema nikakve razlike ni potrebe da se mijenja, da se mi mijenjamo u nekim stvarima, jer nešto što je ukorijenjeno, nešto što je osnova života, ja sam ga naglasio, tako da će ono i dalje biti naše opredjeljenje i nastojat ćemo samo da i svima ostalima, pa i koji žele da budu prijatelji, pružimo ruku prijateljstva, pružimo ruku zajedništva i da otvorimo svakome mogućnost. Zapravo naš uslov života jest ovaj stan ili gore ta porodična kuća u kojoj želimo da ugostimo sve drage ljude, prijatelje, porodcu primarno za to druženje, za poštovanje, za uvažavanje i za razvijanje međusobne ljubavi i prijateljstva. Evo, dakle, bio je to jedan primjer skladnog međureligijskog braka. Safija, moram iskoristiti priliku da vas pitam, s obzirom na to da je nedavno u našem društvu odjeknuo jedan slučaj koji je obznanio rasprostranjenu praksu takozvanih tajnih šerijatskih brakova, koji pojedinci sklapaju paralelno sa onim javnim građanskim i šerijatskim brakom. Koliko je tu zloupotrebe onog što vjera propisuje i kakav je zapravo u takvim slučajevima stav islamske zajednice u Bosni i Hercegovini? Tu je riječ o čistoj zloupotrebi, jer islamska zajednica svojim sljedbenicima preporučuje, odnosno osnovje, da sklopi građanski, općinski brak i nakon toga tek mogu sklopiti šerijatski brak, odnosno islamski brak po vjerskim propisima, po islamskim propisima. Dakle, ne može se tu praviti nikakva situacija kao što ste vi spomenuli, što je još tu nevjerovatna, posebno i specifična bila ta o kojoj govorite, da je muž oženio ženu koja je već u braku i ima djecu, a da se ni jedno ni drugo nisu razveli, ni šerijatski, a posebno ne građanski. Dakle, oni su iz jedne bračne zajednice ušli u treću bračnu zajednicu. Dakle, to je nonsens, tu je zloupotrijebljeno sve i čak je zloupotrijebljen i posebno je zloupotrijebljena osoba koja je njih kao vjenčala i sad su oni osnovali treći brak. Dakle, tu ništa nije u skladu sa islamom, a posebno nije u skladu sa porodičnim zakonom federacije koji je osnova za ovo u kojem stoji da su mladenci dužni da sklopi građanski brak, a nakon toga da matičaru, imamu, donesu taj vjenčani list i nakon toga tek mogu sklopiti šerijatski brak po islamskim propisima. Dakle, ovdje se radi o totalnoj zloupotrebi i važno je i osnova svakog braka je javnost, da svi ljudi znaju da su to dvoje u braku. Vi kad nešto radite tajno, dakle, onda to ne ispunjava prvi uslov braka. Da je to javno i da su osobe saglasne s tim brakom i porodica i jedna i druga i ove osobe koje su u braku. A ovdje, dakle, ovo ne treba uopće komentirati, što bi u narodu rekli, to je i sramota i grehota, to je i grijeh koji su počinili i prema sebi i prema svojim porodicama, prema svojim supružnicima i posebno prema djeci. Sad zamislite tu situaciju, kako se osjećaju djeca koja su doživjela to da je majka otišla i od kuće i vjenčala se sa nekim čovjekom. Isto tako djeca koja su ostala s majkom, da je njihov otac otišao i izgradio neku novu bračnu vezu. Kako se to reflektira na njih i kakve će to posljedice ostaviti na njih u budućnosti i kakvo će biti njihovo poimanje braka i bračne zajednice i sreće i harmonije u braku koja bi trebala biti nama svima ideal i težnja. Slažem se, ne treba komentirati, ali evo važno je istaći stvari koje se potpuno kose sa religijskim načelima, a nekako se odvijaju pod okriljem vjere, da tako kažemo. Igore, po vašem mišljenju, koji su izazovi u balansiranju vjerskih vrijednosti sa suvremenim društvenim očekivanjima u braku? Danas suvremeni očekivanja su zapravo potpuno vrijednosno, dijametralno suprotna onih koja proizilaze iz onog što je duhovno. Dakle, danas se očekuje da
da se zarađuje puno, da se ima ta materijalnog dovoljno, dovoljno, nije dovoljno, nego da se ima i previše očekivanja su ako vi nemate materijalno, da onda automatski tu se ne valorizira vaša stvarna vrijednost. Međutim, ja vjerujem i da ovi brakovi koji su duhovno skladniji, oni onaj ne iziskuju puno materijalnog, tako da oni potpuno jednom drugom sistemu vrijednosti egzistiraju. I onda za njih nema tog izazova da, ne znam, javnost ili okruženje stvara pritisak na supružnike, da oni ne mogu da se oko toga izbore na jedan fin, normalan način, da sjednu i razgovorom riješe stvar ako imaju neki problem ili tako nešto vezano za... Ali vjerujem da, onaj, da je poprilično teško zadržati sklad vjerskog braka u svijetu koji je pun izazova i u koji nas, u kojem dolazi do nekih novih sistema, nekog novog sistema vrijednosti gdje neke stvari postaju društveno prihvatljive koje za nas vjernike i nisu prihvatljive. E sad, tu je najteže kako odgajati djecu u ovom novom vremenu u kojem su devijantna ponašanja postala normalna, a nama je to izuzetno važno da ostane u okvirima onoga što je Bog dopustio, da ne izlazi iz tih okvira onog što je Bog zabranio, dakle to moramo bježati od svog zla. Tako je da je izuzetno izazovno odgajati djecu, tu je nekako najveći izazov u samom braku. Ali i brakovi isto tako, mislim, ne znam šta znači kod nas kad kažu recimo tradicionalni brak. Šta je tradicionalni brak? Danas su savremeno, danas je tradicionalno da oboje supružnika rade, to je već tradicija postala, nema više onoga da žena može da toliko vremena i posvijeti se i onda očekuju nekad i mladići da kad stupe u brak da će onda biti riješeni onih kućnih poslova. Ako ste morali kod majke to da radite u vlastitom domu, morat ćete i sa suprugom zajedno. Nema druge. Od usisivača se ne može pobjeći. Jeste, ne bježi se. Ali je veća vjerojatnoća da će se manje otpora raditi u braku ako su na to naviknuti adekvatno u matičnoj porodici. Svakako. Evo, upravo tragom ove priče koje smo sad počeli, Kristina, mislim da je prava osoba za ovo pitanje, kako religijska učenja oblikuju razumijevanje upravo ovih rodnih uloga u braku, a kako njihova pogrešna tumačenja? Pa ja ne iz primjera drugih. Ne znam, kako bih rekla, mislim da tu postoje razlike i da je tu islam vrlo naklonjen ženi, ako se ne varam, kao govorim o ljudima koji prakticiraju vjeru, a iz ličnog iskustva nemam primjedbi ni za onoga koji je ne prakticira. Ali hoću da kažem da mislim, upravo Igor, što je danas tradicionalno, to je pravo pitanje, današnji je onaj način života, ali nekada ja kao velika feminskinja, nekada nemam nešto previše otpora prema nekim ispravnim, isto kao što sam govorila za religiju, prema nekim ispravnim tradicionalnim podjelama. Da se nekako zna neki red i neki sistem koji ne može ugrožavati ni moj feminizam, niti, ne znam, muškarca činiti manje muškarcem. Ali da se može živjeti u vrlo savremenom društvu, promovirati vrlo savremene vrijednosti, a da postoji neki sklad koji je negdje na temelju tradicije. Nije tradicija pogrešna, samo je njena interpretacija pogrešna. Olivere, kako vjerska uvjerenja utiču na društvene poglede na pitanje razvoda? Zanimljivo pitanje. Naravno, prije svega treba reći da je razvod sam po sebi izvan bilo kakvog religioznog vjerskog konteksta neuspjeh. Vjerujem da većina ljudi, zapravo svi ljudi koji sklapaju brak, osim ako nisu već u samom startu moralno, etički, dakle, potpuno pokvareni, vjerujem da kod sklapanja braka ne idu za tim da brak bude neuspjeh i da brak ne uspije. Međutim, nažalost, događa se da iz različitih razloga da brak ne uspije i da se ljudi razvedu. A u katoličkoj crkvi to je pitanje problematično zbog koncepcije jednosti i nerazrješivosti braka kad govorimo o sakramentu. Ne govorimo o prirodnom braku, na razini prirodnog građanskog braka. Vi se možete vjenčati nekoliko puta i razvesti. Mislim da je u islamu isto tako nije jedan brak. Dakle, u katoličkoj crkvi to prilično, kad je reč o sakramentu, specifično objašnjeno.
da se možete sklopiti samo jednom, dakle brak, jedan muškarac, jedna žena, on je jedan i nerazrješiv do smrti jednog od supružnika. On se može poništavati određenim uvjetima ako se dokaže prethodno, prije sklapanja braka, da je bilo nekih zapreka koje mogu poništiti brak, ali generalno se ne dopušta. E sad, ono što recimo ja imam problem, prije svega kao onaj koji radi s ljudima koji su recimo u drugom braku. Imate ljude koji su bili u prvom braku, crkvenoga, sklopili valjan, bili u braku 2 godine. Razveli se, nije išlo, nemaju djecu. Sklop je drugi brak, ne mogu ga sklopiti u crkvi, sklop je samo građanski. Oni gube pravo na sakramente u crkvi. A sad recimo imate ljude koji su u braku 40-50 godina u drugom braku. Imaju recimo 5-6 djece. Rodili su, ne znam, imaju unučad. Znači imali su dobar brak, kvalitetan brak, vjerni jedno drugom. E, sad u zadnje vrijeme kad je Papa Franjo počeo govoriti šta uraditi sa ljudima, katolicima, vjernicima koji su u drugom braku jer ih je sve više. I njima se nekako u crkvi mora ponuditi neka mogućnost da se osjete kao dio crkve. U tom smislu mislim da bi se možda, ne znam na koji način, s obzirom da je riječ o teološkim pitanjima, ne samo sociološkim, ne znam na koji će se način to mijenjati, ali sigurno će se nešto morati poduzimati upravo zbog tih ljudi, jer je sve veći broj takvih vjernika i vi ne možete jednostavno isključiti reći vi živite u grijehu 50 godina samo zato što ste bili 2 godine u crkvenom braku. E tu sad postaje pitanje razvoda prilično i problematično i goruće za katoličku crkvu. Zbog, kažem, nauka o jednosti i nerazrješivosti sakramentalnog braka, ne građanskog braka. Za narednu temu predlažem razvod, imamo o tome još mnogo što reći. Vrijeme nam neumoljivo curi. Imamo još jedno pitanje za našu publiku. S obzirom na vaš praktični rad, što praksa pokazuje da su nekako glavni izazovi suvremenih brakova? Izvolite. Dobro, evo, dobar dan svima. Ja sam Rima Hafizović i dolazim iz Međlosa Mostar. Tu sam psihoterapeut, savjetnik. I sad što se tiče savremenih izazova, tu ima jako mnogo toga, jel, o čemu bi mogla da govorim, ali evo, potrudila sam se da to nekako grupiram u neke 3 oblasti, a rekla bi da su to potrebe koje većinom supružnici ne znaju i nisu naučili kako da zadovoljavaju, odnosno mi kažemo to u terapiji, ko ne zna da bude u kontaktu sa sobom, jako teško mu je da bude u kontaktu sa nekim drugim. Drugo bi bila očekivanja, koja sama po sebi naravno nisu loša, međutim kada očekivanja postanu, kako mi to kažemo, apsolutistički zahtjevi, tako mora da bude i ne može drugačije, onda to naravno i postaje problem. S tim što recimo možemo da kažemo da zadnjih 100 godina, odnosno u prošlim stoljećima, osnov za ono što smo ulazili u brak, osim biološkog momenta, je bilo upravo to da budemo finansijski situirani, da imamo status u društvu, to je bilo jako važno, i da imamo druga za čitav život. I danas su to isto očekivanja u savremenom braku, međutim danas u savremenom braku očekujemo da imamo i najboljeg prijatelja, očekujemo da imamo pouzdanog pratitelja, očekujemo da imamo čovjeka ili ženu koji su intelektualno ravni nama i imamo neki challenge tu s njima, onda često očekujemo i da je on strastveni ljubavnik, da nam je roditelj kojeg nismo imali ili kakvog nismo imali, često je to ono što se pojavljuje kao problem, ili recimo da imamo tu misteriju, da imamo iznenađenja, da ujedno imamo i mir i sigurnost i navijača i sigurnu luku. Tako da možete da vidite da je to jako puno očekivanja i malo nije fair da sve to očekujemo od jedne osobe. I ona izreka za dijete, kako je bilo bitno, nekada prije smo imali selo pa nam pomogne da odgajamo djecu, e pa danas i braku fali taj moment jer smo mnogo postali individualci i onda od jedne osobe tražimo mnogo, a ne možemo to naravno da dobijemo. I rekla bi možda za kraj, ono što ja vidim u praksi jeste taj dijalog koji u biti ne znamo da vodimo, baš zato što ne poznajemo svoje potrebe ni potrebe onda drugih i nekako nemamo tu inkluziju i teško nam je slušati jedne druge. Tako da je to neki onako, to su neka 3 grupe nekih problema koji se javljaju. Hvala vam mnogo. Još neko na ovu temu? Izvolite. Dobar dan, Elvedina Plasto, dolazim, voditeljica savjetovališta u Međlisu islamske zajednice Kakanj. Evo ja ću nastaviti ovo što je kolegica započela i reći ću da je uvjet za skladan brak ljubav i milost.
Ono što bi bio izazov današnjice, današnjih brakova, jeste nedostatak te ljubavi, zadržavanje na zaljubljenosti i nedostatak te milosti, odnosno egoizam i sebičnost koja je sve prisutna, ono da zadovoljimo svoje lične potrebe na uštrb bilo koga, ne samo bračnog druga, to je nešto što zaista donosi veliki izazov i također nedostatak komunikacije, traženje kompromisa, nedostatak zajedničkog vremena da zajedno provedu bračni drugovi. Upravo smo evo čuli da je sad tradicija da oboje rade, ako to nisu iste nekako djelatnosti, bliske, različite smjene ili tako nešto, tu je osjeti se ta nepovezanost, odnosno neprisutnost u nekim značajnim momentima, iako možda želimo, iako bračni drugovi žele da budu i podrška i potpora, nekad su spriječeni. A imamo tu i vanjskih faktora na koje mi ne možemo utjecati, a to je sve prisutna zastupljenost kod mladih tog slobodnog načina života, nepromovisanje dovoljno braka kao institucije koja je temelj zaista zdrave porodice. To su sve izazovi sa kojima se nosimo i mi generacije koje evo sad nekako tu smo da pomognemo, da damo savjet, a i mladi ljudi koji evo tražeći sebe izgube taj kompas pa se povedu za onim što njihovi mladi ljudi, odnosno ono kako oni danas žive. Hvala vam mnogo. Ne zaboravimo i našu rubriku Poslastica za um, u kojoj naši analitičari preporučuju nešto za čitanje, gledanje ili slušanje. Pa evo da čujemo njihove preporuke vezane za današnju temu. Preporuka Istorija braka, Elizabeth Abbott, jedna zanimljiva onako knjiga, pristupačna knjiga o povijesti razvoja institucije braka, ali i drugih oblika zajednica među ljudima. Onako, zgodno za čitanje, nije teško, pa evo, topla preporuka koga zanima povijest i razvoj braka i kako je zapravo sve počelo, barem koliko je dostupno našoj povijesti. Ja bih preporučio jednu knjigu interesantnog naslova. Knjiga se zove Košer seks, rabina Šmulija Boteaha, koja je namijenjena ne samo Jevrejima, već i široj populaciji, a s idejom kako osnažiti i sačuvati samu instituciju braka koja je pomalo ugrožena u ovim vremenima u kojim živimo. Moja preporuka je djelo Muhameda Ahmeda Kenana, Načela bračnog života. Djelo sadrži odgovore na aktuelna pitanja u vezi braka i osnivanja bračne zajednice, tretira faze bračnog života od početka, od zaruka, bračnog ugovora, vjenčanja, svadbenog veselja, intimnog odnosa, uzajamnih prava supružnika, sa osvrtom na stvari i detalje koji narušavaju bračni sklad, kao i pitanje razvoda braka. Evo, čuli smo i preporuke naših analitičara. Vrijeme predviđeno za ovu emisiju je isteklo. Veliko hvala vama, naši dragi analitičari, posebno hvala publici koja je stigla iz čak 5 bosansko-hercegovačkih gradova. A hvala i vama, poštovani gledatelji i slušatelji, što ste bili uz još jedan In Medias Res. Doviđenja.